došli u Podunavlje, mjesto poslije Kopačkog rita. Kao što ste vidjeli na video, prošli smo restoran Kormoran koji je na predivnoj lokaciji. Sada nastavljamo rutu dalje. Iduća lokacija koju ćemo posjetiti je Tikveš. Tamo ćemo vidjeti dvorac od Tite, gdje je nekad Tito dolazio, nažalost, u lov divljih životinja, kao što su veprovi, jeleni i srne. Ovdje inače iza mene farma krava. Ako se može vidjeti tamo na... Ako se može vidjeti na kameri, sad su malo dalje. Inače, znamo svi sudbinu ovih krava, nažalost. Inače, oni znaju doći skroz ovdje do ograda. Možete ih dirati, maziti, pričati s njima. Ima bikova. Jako su velike. Jedino što je pozitivno kod njih, što pasu, eto, na otvorenome, nažalost, nisu u ropstvu kao je običajeno. Ha, nećemo se zadržavati dalje na tome, nećemo žaliti. Mi nastavljamo dalje, znači, Tikveš. Evo, došli smo u Tikveš. Sad ćemo vidjeti dvorac od Tite. Inače, ovom cestom kojom smo došli, nekada su se mogli vidjeti veprovi, jeleni i srne. Još uvijek se mogu vidjeti, ali puno rjeđe, pošto je sve više turista i ljudi na ovim mjestima. A mi sada polati dvorac. Ja, nismo bili dugo vremena ovdje, pa nismo znali da dvorac se restaurira. Ovdje možete vidjeti kako je nekad izgledalo, a vjerojatno će biti još i bolje kad se završi sa restauracijom. Sada idemo pogledati rezidenciju od Tite. Ajmo. Kao što vidite, restaurira se i rezidencija od Tite. Možemo zaključiti da Tito nije bio lud, da zna birat dobre lokacije gdje će boraviti i odmarati. Ovdje na livadama se nekad moglo viđati više jedinki veprova i ostalih divljih životinja. Tu smo znali viđati kapitalce koji su visoki ko auto, po 300-400 kila. Nekad je bilo malo i straha, ali oni su većinom navikli na ljude, neće napadati. Možda jedino u sezoni kada imaju mlade, ali u principu još nismo imali takih slučajeva. Mi osobno niti smo čuli, makar u Zlatnoj Gredi sam imao bliski susret sa veprom, koji je bio malo agresivniji, ali na svu sreću nije nas stigao napasti. Uspjeli smo se iskulirati i malo bržim hodom, ajmo reći, pobjeći. Evo nas kod kapele Papinskog blagoslova, kapelica koja je izrađena u 19. stoljeću, izgradila je obitelj Habsburgovci. Ajmo pogledati da li se može ući unutra. Inače, bude otvorena, ali vjerojatno je sada zaključena, pošto se sve renovira. Tako je. Mi ćemo sada nastaviti autom dalje do Zlatne Grede. Uspjet ćemo malo snimiti put do tamo, ima neka 5 minuta vožnje. Zatim ćemo tamo vidjeti adrenalinski park i ućemo u šumu da vidimo malo močvare, da se popnemo na koju čeku, da gledamo livade. Ako budemo imali sreće, možda i nađemo na kojeg vepra ili jelena. Došli u Zlatnu Gredu, kao što možemo vidjeti tamo, ovdje se nalazi adrenalinski park o kojem sam pričao. Ovo se mjesto u nekoliko zadnjih godina jako puno promijenilo. Sad je sve više turista i Slavonaca koji ovdje dolaze boraviti
svoje slobodno vrijeme u prirodi. Ovdje nekad bilo jako puno divljih životinja, veprova koji su znali šetati ovdje po cesti. Danas je to puno rijeđe. Nažalost, meni je to bilo uvijek fora vidjeti, neke bi možda bilo i strah. Ono što je još zanimljivo reći za ovdje da je 1948. godine ovdje živjelo 671 stanovnik. Ovdje je bila stara pustara, ovdje su se bavili sezonskim radom. Radili su od ranog jutra do 12 sati kada je bio ručak, a kada je crkva zazvonila, to je bio znak da je ručak spreman. Nakon ručka su se vraćali nazad na polja i radili su skroz do kasnih sati. Ovdje, kao što vidite, ima put u šumu. Ovdje se nalaze i močvare. Inače se i ovo sad puno promijenilo, nekad je bilo puno ljepše. Sad je još i zima, početak drugog mjeseca je. Makar je 18 stupnjeva danas. Inače, ovdje nekad znalo biti ko tunel zeleni, kad je bilo lišća na drveću. Mi ćemo se sad zaputiti tamo, makar ima malo blata, ali ćemo, evo, zbog vas otići da vidite malo čeke. Ima tamo još i vode puno, pa ako budemo imali sreće, možda i naletimo na neku divlju životinju. Krenimo! Inače, ovdje u Adrenalinskom parku možete uzeti bicikl, nisam siguran da li možete uzeti besplatno ili iznajmiti. Inače, ovo je jedna od biciklističkih ruta. Tamo gdje se nastavlja put, odnosno cesta, se dolazi do Benta. Mi danas nećemo ići tamo. Isto taj Bent je dio biciklističke rute. Kao što sam rekao, Adrenalinski park. Mi sad nećemo ulaziti unutra. Ovdje u video možete pogledati kako to izgleda. Inače, ovdje je sad sve više turista. Puno se u zadnje vrijeme ulaže iz fondova Europske unije. Dobro, došli na čeku broj 1. Inače, sad je tu sve posjećeno, što se meni osobno ne sviđa. Ovdje nekad bila šuma, bio je mali dio livade tu. Vidim da su ovdje napravili kanal za navodnjavanje, vjerovatno. Da li je to sad za divljač ili nešto drugo za polja, nisam siguran. Mi ćemo sada nastaviti u onom smjeru tamo. Idemo do močvara i do čeke broj 2. Posjekli su većinu drveća, uopće mi nije jasno zašto. Razumio bi da su sjekli staro drveće. Ovdje ima još drveća koje su mogli stavati godinama. Ne bi ništa bilo. Vidim da su počeli pošumljavati opet. A koliko će godina morat proći da opet bude sve bujno. Kao neka što je bilo. Žao mi je što prije 10 i više godina kada sam ovdje dolazio, kada je bilo najviše rastinja, najviše bujno, je bilo totalno drugačije nego danas. Sad me baš zanima dalje što je ostalo od močvara. Jer vidim da je ovo su umjetni kanali, rađeni ljudskom rukom. Uopće ne vidim razlog čemu ovo sve. Vjerovatno zato što dolaze sve više turista i žele da ovdje bude možda malo bolja staza i tako dalje. Po mom totalno nepotrebno. Dolaze se ljudi prije, ne u tolikom broju. Možda su se neki bojali. Eto, sad nema, nećemo najvjerojatnije vidjeti više ni divnih životinja. Jako rijetko, vjerojatno ima najviše po noći. Dolazili smo tu i preko noći više puta. Tada ih zaista ima jako puno.
I ovo je još jedan od načina ili jedan od razloga da ne probujete, da ne provodite svoje slobodno vrijeme po kafićima, birtijama i da uništavate svoje zdravlje, nego da provodite u prirodi i da ne opređujete svoje zdravlje. Kad ste zdravi, onda ste i sretni. Kad ste bolesni, ništa nije dobro. Došli smo do čeke broj 2. Inače, ovdje su bile te močvare, bio jedan mali drveni mostić. Toga više, nažalost, nema. Ja sam danas malo iskreno razočarao. Prije je bilo puno ljepše i izazovnije ovdje hodati. Ali šta je tu je? Sve se mijenja. Pa tako i okolina. Sad ćemo se popest na čeku. I privećemo ovaj video kraju. Nekad smo znali dolaziti ovdje sa visećim krevetima, veza za drveće sa dalekozorima, gledat po poljima divlje životinje, kako su imaju grupe jelena i srna, druga grupa veprovi. I uvijek je bilo zanimljivo promatrati kako drže red između sebe. Ono što kod nas ljudi fali, to možemo naučiti od životinja. Vidimo se u sljedećem videu.